Laganini intervju tjedna. S najviše točke u gradu Davor Rendulić svakog tjedna u goste dovodi najrelevantnije osobe iz društvenog i političkog života, aktualne teme, analize, vaša mišljenja i komentari, bez cenzure. Srijedom u 13 sati. Intervju tjedna. Dobar vam dan. Hoćemo li ove godine imati turistički rast na koji će se naći namaknuti nedostatak sezonaca, što će biti glavni adut ovogodišnjeg hrvatskog turizma, te kakva je trenutna situacija s bookingom? Na sva ta pitanja odgovara nam ministar turizma Gari Cappelli. Laganini intervju tjedna. Dobar dan još jednom mom današnjem gostu, ministru turizma Gariju Cappelli. Dobrodošli. Dobar dan vam u studiju, svim slušateljicama i slušateljima. Evo ministre, nakon turističkih sajmova u Minhenu i Berlinu obično kažemo da smo nešto pametniji, pa me zanima što možemo očekivati od ove sezone. Što nam kažu ti sajmovi? Uvijek su govorili poslije tih sajmova da ćemo biti pametniji, iako mijenjaju se i ta vremena, pa daju nam neke smjernice i što se može očekivati, ali očito mijenjaju se načini putovanja, mijenjaju se razmišljanja u tom segmentu i što možemo u ovom trenutku reći da idemo u smjeru brojke koje smo imali prošle godine i na takav način možemo reći u ovom trenutku da ne treba raditi preveliku paniku, da je to jedna igra živaca u ovom trenutku, da ćemo imati kasni booking, dakle da smo negdje oko nule sa jednim blagim minusom smo bili, ali evo sad jedna predsezona, na današnji dan imamo dakle 13% više turista, 8-9% više noćenja, dakle jedna predsezona sigurno jako dobra, sad se borimo ono što se kaže za glavnu špicu sezone i tu ćemo negdje biti na razini tradicionalnih tržišta Njemačke i slično, Italije, dakle Slovenije, Austrije i tako dalje. Na nekim brojkama od prošle godine se možda jednim blagim rastom od 1 do 2%, britansko tržište 3%, druga daljnja tržišta daleko veća, ali kažem ne treba, ja vidim da ovih dana jedna panične reakcije su, ako mogu to tako reći, ne treba uopće, mislim da idemo u onom smjeru smirivanja situacije i svega da ćemo biti na razini prošle. Da, evo vi naglašavate cijelo vrijeme kako u stvari ne trebamo više brojati dolaske i noćenja. Kako onda možemo mjeriti uspješnost turizma? Uspješnost turizma u svakom slučaju po prihodima. Evo mi ćemo sad negdje krajem mjeseca, mi se čini 29. imati stanje, znači financijski dio prihoda od turističke godine prošlogodišnje. Narodna banka Hrvatske dat će točne podatke. Dakle, mi planiramo da je to za strane turista oko 10,5 milijardi, računajući domaći. Onaj dio turista koji su imali rast negdje preko 10% čak, da ćemo imati negdje ono što smo i planirali oko 12 milijardi eura prihoda i trebalo bi po tome, dakle, pratiti cijelu godinu kretanje. Naravno, fizički podaci su uvijek dobrodošli, po njima se znamo ravnati, ali naravno da fizički pokazatelji su samo jedan dio onoga što želimo, a to su financije, da koji put, što se kaže, možda i sa manjim brojem gostiju ostvarimo iste ili bolje financijske rezultate. Meni osobno je to jedan bolji rezultat, zato sam ovih dana izričito proklamirao da ne idemo na snižavanje cijena ni slučajno. Kad govorite o prihodima, da li se više onda bazirate na pred i posezonu ili baš na onaj glavni pik sezone, ili to u stvari cijelogodišnji nekako više? Gledajte, mi smo počeli već ulaziti u glavnu sezonu već u 6. mjesecu, što nije prije bio slučaj. Mi možemo reći da već 5. mjesec po svemu što je bio prošle i zadnje 2-3 godine, a i po bookingu ove godine, već postaje dio glavne sezone. Dakle, već možemo reći da to 5., 6., 7. i 8. i praktički skoro cijeli 9. mjesec, da je to dio jedne glavne špice skoro sezone, a da sve ovo drugo jedna popratnja, dakle na popratna događanja koja su kroz novogodišnji advent i ono što se kroz cijelu Hrvatsku događa postala dio jedne turističke godine od 5-6 mjeseci, što je realno. Evo, toliko onda u uvodu, vraćamo se brzo, s nama je u nastavku ministar turizma Gari Cappelli. Laganini intervju tjedna. Evo ministar Cappelli, s obzirom na to da su mnoge turističke zemlje Sredozemlja puno uložile u turizam u zadnjih godinu, dvije, imaju naravno velike očekivanja od ove sezone, što će biti naš glavni adut da stranci ipak izaberu Hrvatsku? Pa sigurno da, kažem, ne snižavanjem cijena, ne se na taj način proklamirati tržištima, nego dodatnom kvalitetom. Hrvatska je prepoznatljiva nego ikada zbog sportaša, uspjeha raznih što smo imali, zbog jednog marketinškog projekta koje radimo, kroz projekt avioprometa koje smo pojačali zadnjih godinu, 2 dana, dakle kroz razne marketinške projekte, sve ono što radimo, smo postali jedna zemlja vrlo prepoznatljiva
i sad moramo raditi na dodatnoj kvaliteti posebnih oblika turizma. U Hrvatsku se više ne dolazi samo zbog sunca i mora, to se kroz sve ankete, Tomas istraživanja vidi, sve više ljudi dolazi kroz gastronomiju, kroz posebne oblike turizma, wellnessa, medicinskog turizma, cikloturizma i tako dalje. Dakle, Hrvatska je postala prepoznatljiviji po tome. Od ovih vidova turizma koje ste sad upravo nabrojali, gdje vidite najveći neki pomak? Je li to možda baš ovaj zdravstveni turizam? Zdravstveni da, ali veliki je pomak u gastronomiji. Gastronomija, u ovom trenutku mi imamo što zvjezdica, recimo Mišlenovih, što preporučenih restorana preko 60 čak. Prije 3-4 godine nismo imali nijedan. Dakle, taj marketinški, taj PR koji je napravljen iz toga je snažan zamah bio, naročito da se onda i jače i bolje proklamira i turizam na kontinentu. Naravno, zdravstveni turizam to jednim dijelom i novim zakonima prati i dobiva na snazi dodatnoj. Cikloturizam na kontinentu i to su neki vidovi, dakle, koje mi gledamo, recimo u budućoj strategiji razvoja turizma, da će nam vjerojatno biti zdravstveni turizam niša broj 1 za razvoj 12 mjeseci turizma. Evo, spomenuli ste mi u uvodu britanske turiste. Koliko će u stvari Brexit utjecati na moguće smanjenje, što neki smatraju, britanskih turista u Hrvatskoj? Pogledajte, naravno da smo svi malo zabrinuti u tom segmentu. Ne zabrinuti je to da gosti neće doći, to jest turisti neće doći, nego zabrinuti smo sa eventualnim problemima koji mogu proizaći. Da li će to biti nekakav vid viza, da li će tečaj funte past, pa zbog tog nesrazmjera valute vrijednosti bi mogli neki otkazati. Međutim, do ovog trenutka, dakle, govorimo o bukiranim turistima, dakle, oni koje znamo 100% da će doći su već bukirali, Hrvatsku platili svoje aranžmane, imamo negdje oko 3 do 5% više, znači jedna od najjačih agencija, turoperatora Jet2.com, stalno bilježi rast čak i preko 5%, ali negdje računamo između 3 i 5 da je realno. Dakle, taj dio nama neće velikih napraviti problema, jer mi smo ipak manji broj kapaciteta i svega, za razliku od jedne Španjolskoj koja sad već bilježi na britanskom tržištu skoro 15% manje turista. Od tih britanskih turista to su mlađi većinom ili ima nešto i starijih? Ne, gdje ima nešto mlađih, naravno dolaze zbog recimo Ultre, festivala, zbog događanja Zrča, festivala po Istri i tako dalje, a drugo su negdje između 35 i 55 godina gosti koji dolaze, obilaze većinom cijelu Hrvatsku i dosta su izvan su onog sistema sunca i mora, više dolaze zbog drugih oblika, dakle posebnih oblika, jako puno ih dolazi zbog kulture, zdravstvenog dijela i ove gastronomije, upoznavanje i naročito vole nacionalne parkove Hrvatske, kao što su Plitvice, Krka i taj dio, dakle, najviše, i jedni od najjačih potrošača su. Toliko za sada, i u nastavku smo sa ministrom Garijem Cappellijem. Laganini intervju tjedna. Ministre Cappelli, možemo li već sada reći koji će to biti u stvari hit turisti ove sezone u Hrvatskoj? Hoće li to možda biti Rusi, otkuda se nekako očekuje, čak i neke kaže dvoznamenkasti rast organiziranog turističkog prometa, Amerikanci, ili su to možda nekako već mogu reći polako tradicionalno turisti sa Dalekog istoka, kao što su recimo Kinezi ili Koreanci? Pogledajte, u svakom slučaju po ovim podacima koje danas bilježimo, američko tržište, dakle, reagira sjajno. Ono je već sad po bookingu negdje oko 20 i nešto % više nego prošle godine. Mi upravo negdje početkom 6. mjeseca ćemo ići u Sjedinjene Američke Države i napraviti jednu veliku promociju Hrvatske i na političkoj bazi, na marketinškoj, u smislu prvog leta između Sjedinjenih Američkih Država, dakle Filadelfije i Dubrovnika. To je prvi povijesni let direktan između Amerike, dakle, i Hrvatske, i to je jedno prvi korak, a drugi korak će biti nakon godinu, 2 dana New York, Zagreb. Ali, kažem, 3 puta tjedno, dakle, će biti taj let. Što se tiče drugih tržišta, kinesko tržište prošle godine je bilo negdje oko 44-45% povećanje. Isto povećanje očekujemo i ove godine po svim najavama koje imamo do sada. Dodatni vjetar u leđa daće nam upravo i sad Kina plus 16 veliki sastanak, dakle, na najvišem vrhu, dakle, dolazi premijer Kine i 16 srednje i istočne Europe, premijera, dakle, europskih premijera, gdje će biti proglašena godina kulture i turizma između Kine i Hrvatske. Dakle, s time se daje, dakle, dodatni zamah da Kinezi dolaze upravo u Hrvatsku ove godine, jer je proglašena jedna godina, dakle, turizmom Kine i Hrvatske. Tu očekujemo, dakle, jedan ogroman rast, kažem, negdje preko 40%. Koreja isto rast, imamo direktan let za Koreju. Dakle, ova tržišta jako dobro reagiraju ove godine i to je ono što smo mi još pred 2 godine kad smo došli kao vlada rekli da moramo naći soluciju rezervnu kad nekako stagnirati
kad počne stagnirati nama tradicionalna tržišta kao što su iz kojih ne možemo više crpiti toliko veliki rast, naročito iz Slovenije recimo i Austrije, Italija još nešto možemo i Njemačku još nešto možemo, ali to je jedna, neću reći minus, nego jedna zaustavljanje brojki i dolazak na neke normalne brojke koje smo imali prije 3-4 godine. Kako je situacija s Rusima? Tu se isto očekuje neki rast, ili možda zbog toga što Hrvatska nije u Schengenu, pa je li to problem zbog viza ako će oni dalje se zaputiti dijelom Europe, ili smo im interesantni? Ne, po ovaj zadnji sajam koji je bio prije možda 10-ak dana, rezultati sa svim tur operatorima i novinarima koje smo imali, agencijama i avio kompanijama, da je negdje booking preko 20% pojačan u odnosu na prošlu godinu. Njih je bilo negdje, oni su nekad u zlatna vremena, znači prije ulaska u Schengen, za njih zlatna vremena i ulaska u Schengen, kad nisu trebali vize, bili su negdje oko 220.000 Rusa, sad smo došli negdje na 120-130.000 i očekujemo jedan realan rast, kažem, po ovim najavama od 20%. Mi imamo tamo negdje 19 deskova, dakle 19 mjesta gdje mogu dobiti vize. Uspjeli smo to ubrzati, pojačati i na taj način dovesti do mogućnosti da što većem broju dolazi. Jasno. Evo sad se ministre postavlja pitanje u stvari tko može obslužiti toliki broj gostiju, i znamo i svi da iz godine u godinu to je veliki problem. U brojnim zemljama, u stvari diljem Europe, nedostaje radnika u turizmu. Hoće li ove godine biti osigurano, dakle, dovoljno turističkih radnika u Hrvatskoj? Problem iz godine u godinu, problem u svim državama, ja ću vam reći, recimo tu blizu Austrija, čak 45% djelatnika u turizmu je, znači nisu ljudi iz Austrije, nego koji dolaze sa strane, 45%. Mi ćemo biti možda na razini između 5 i 7%. Dakle, mi smo još uvijek, što se tiče Europe, daleko najdomaćinski. Od kuda ti radnici dolaze najčešće u Hrvatsku za vrijeme sezone? Zemalja bivše ex-Jugoslavije, nešto iz Ukrajine, imamo i ugovor sa Ukrajinom, glavno sad se dogovoriti, ja ću ići u posjetu Makedoniji, dakle Albaniji i tako dalje, ljudi dakle koji su nama potrebni u ovom segmentu, dakle usluživanja hrane i pića naročito. Iz tih krajeva su vrsni majstori, pa gledamo da to riješimo. Naravno da nećemo samo ići na kvote. Kvote su u odnosu na prošle godine povećane na 15.000, bilo ih je 9. Više manje smo uspjeli prošle godine sa 9.000 upotpuniti sve. Ove godine smo dali jednu rezervu, međutim nije neka velika jagma za njima, bar u ovom trenutku još uvijek, i mi računamo da će, možda neće čak i biti sve utrošene kvote ove godine, ali idemo na druge segmente, od prekvalifikacije, stipendiranja, to je sve povećano, recimo stipendije daleko više, skoro 50% više nego prošlih godina, znači interes raste upravo za zanimanje, recimo kuhara. Dakle, hoće li onda dakle nedostajati po vašem mišljenju, ili će ipak biti dovoljno? Biće jedna vrlo zahtjevna godina, biće vrlo zahtjevna, lakša nego možda prošle godine, gdje smo malo možda bili, neću reći iznenađeni, ali mislili smo da ćemo lakše riješiti, a nismo. Sad smo išli snažno na to prekvalifikacije, mi smo dodatnih 3.000 ljudi prekvalificirali, 20.000 ljudi je od onih 150.000, od 140.000 i nešto nezaposlenih izrazilo želju da se želi prekvalificirati i raditi u turizmu. Praktički u 2-3 godine smo prekvalificirali sa skoro 5.000 ljudi. Daljnja velika sredstva ćemo ulagati u zapošljavanje, u prekvalifikacije, tu dolazi centri kompetentnosti i naravno kroz radnike koje ćemo naravno jednim dijelom morati tražiti izvan Republike Hrvatske, ali još je to vrlo mali broj, kažem između 5 i 7%, za razliku od, kažem, svih zemalja u okruženju, u nekima čak i preko 50% su strani radnici. Evo ministre, za kraj, evo spomenuli smo dosta toga, možda samo da se još dotaknemo ovih aviolinija, spomenuli ste Filadelfija, Dubrovnik, u najavi je dakle i New York, Zagreb. Što možemo ove godine očekivati od tih aviolinija koje znamo da nam dovode veliki broj gostiju, pogotovo onih sa nekih daljih destinacija? Pa gledajte, turizam Hrvatske, produženje turističke sezone, godine na godinu, jako puno ovisi upravo o ovim linijama. Dakle, mi smo to uveli prije 2 godine, prošle godine 30 milijuna, ove godine 40 milijuna kuna za povećanje prometa, ali sredstva dodjeljujemo sa jednim uvjetom, a to je da što ranije krene ta linija i što kasnije prestane. Dakle, mi na taj način rastežemo to na 6-4 mjeseca, što je prije bilo možda mjesec i po 2. Jeste li uspjeli u tome ove sezone? Jesmo, uspjeli smo i prošle već i ove, puno više linija od
linija sa Njemačkom, evo, pa čak i Croatia Airlines opet vraća liniju, recimo između Milana i Zagreba, sad sa 1.4. turističko-poslovna linija, dakle, i tako dalje. Dakle, uspjeli smo na neki način to učiniti, a s druge strane smo hotelijere obavezali da ako to napravimo, da oni otvore hotele. I tu pomalo vidim ta svijest ide, recimo cijele zime i dalje let za Frankfurt, Dubrovnik-Frankfurt, što nije bio prije. Imamo München-Rijeka koji ove zime, cijele zime, dakle, letio i tu na taj način automatski hotelske kuće nalaze interes da rade i zimskim mjesecima i tu je budućnost, dakle, da na taj način rastežemo tu turističku sezonu na što više mjeseci i da uđemo u jedan realan ritam za jednu 4 do 5 godina, to je da kad kažemo turistička godina, to će se zasnivati na 8 do 9 mjeseci. Ministre, evo, želim da vam ova, kao što ste sami rekli, izazovna turistička godina prođe što bolje. Zahvaljujem se mom današnjem gostu, ministru turizma Gariju Cappelliju. Hvala vam. Hvala i vama, a cijeli intervju tjedna Laganini FM-a poslušajte na našem webu, Laganini FM i YouTube kanalu. S vama smo ponovno za 7 dana, a do tada lijepi pozdrav. Hvala lijepo. Laganini intervju tjedna. Emisija je sufinancirana sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.